Poštovani gledatelji, dobrodošli u Život i zemlju. U ovotjednoj emisiji donosimo priču o bolestima vinograda i načinu na koji domaći vinogradari mogu zaštititi svoje nasade. Bili smo i na gradskoj tržnici u Slavonskom Brodu i provjerili ponudu sadnica i cvijeća. Detalje donosimo u nastavku. Ostanite s nama. Nestabilni vremenski uvjeti kojima svjedočimo u posljednje vrijeme pogoduju širenju raznih bolesti vinograda. Dok visoka vlažnost zraka i povremeni pljuskovi pogoduju širenju pepelnice vinove loze, nikako ne treba zaboraviti niti na zlatnu žuticu. Vrijeme je praćenja i tretiranja američkog cvrčka, prijenosnika ove opasne bolesti. Kako zaštititi svoje nasade, pogledajte u minutama koje slijede. Najopasnija bolest vinove loze, zlatna žutica, već godinama je prijetnja vinogradima diljem Europe. Nažalost, zbog brzog širenja i nemogućnosti tretiranja, već duže vrijeme uništava urode i hrvatskih vinogradara. Prema rezultatima laboratorijskih analiza, pozitivni nalazi na zlatnu žuticu postoje od Istre, Međimurja pa sve do krajnjeg istoka zemlje. Zlatna žutica je otkrivena u Hrvatskoj 2009. godine. Od tada do danas otkrivena je u 11 kod nas županija, potvrđena u 11. Ona se mora laboratorijskim putem potvrditi jer je golim okom nemoguće reći o kojoj se vrsti fitoplazme radi. Kod nas u vinogradima su prisutne dvije, odnosno tri različite vrste fitoplazmi, ali najopasnija je zlatna žutica vinove loze. Kao što sam rekla, uzrokuju je organizam fitoplazma. Rekli bi ljudi nešto između bakterije i virusa. Problem je što kad jednom uđe u nasad, odnosno kad uđe u trs, više se ne može izliječiti. Mora se pristupiti krčenju. Onda to vrlo često bude krčenje i pola nasada i cijelog nasada i ljudi ostaju bez potpunih prinosa i bez cijelog vinograda. Zlatna žutica vinove loze sad počinje izražavati svoje simptome od kraja 6. pa sve do 9. mjeseca sve intenzivnija. Može se uočiti na način da listovi uvijaju od lica prema naličju i poprimaju kopljasti izgled. Kod bijelih sorti lišće žuti, a kod crvenih sorti lišće crveni. Mladice ostaju ovako zelene, ne odrvenjavaju, takve ulaze u zimu i dolazi do smrzavanja. Simptomi sad će biti lagano vidljivi, može se dogoditi da bude samo jedna mladica, reznik, može se dogoditi da zahvati cijeli trs, ovisno o tome koliko je zahvaćeno trenutno na lozi. Ako je ove godine došlo do zaraze, tek na godinu ćemo vidjeti simptome. Za epidemiju ove bolesti odgovoran je američki cvrčak, jedini poznati prirodni prijenosnik bolesti. On ju prenosi hranjenjem i to sa zaraženih na zdrave trsove. Zato su posjednici vinove loze obvezni pratiti njegovu prisutnost u svojim vinogradima. Američki cvrčak je jedini poznat prirodni vektor zlatne žutice vinove loze. To je mali kukac, prisutan je u svim područjima, znači i kod nas gdje nije prisutna zlatna žutica, američki cvrčak je prisutan. Koliko je zlatna žutica opasna govori naredba koju je Ministarstvo poljoprivrede donijelo da se spriječi širenje zlatne žutice, da se zaustavi širenje zlatne žutice, a u toj naredbi svi poljoprivredni proizvođači, posjednici vinove loze, bili amateri ili profesionalci, moraju pristupiti tretiranju američkog cvrčka. I to u dva navrata, a po potrebi ide i treće. Prvo tretiranje je bilo početkom 6. mjeseca, u prvoj dekadi 6. mjeseca. Drugo tretiranje nastupa 2 do 3 tjedna nakon tog prvog tretiranja, što je sad ova faza, kraj 6. mjeseca. Sad su naši poljoprivrednici, kako im je vrijeme dozvolilo, ulazilo u svoje nasade i drugi puta tretirali američkog cvrčka. Postavljaju se žute ploče kada naši poljoprivrednici sad prate da li će biti potrebno treće tretiranje ili ne. Treće tretiranje je potrebno ukoliko na žutim pločama se ulove tjedno 4 i više odrasla oblika. Onda se mora pristupiti trećem tretiranju. O dozvoljenim sredstvima naši poljoprivrednici mogu vidjeti na FIS bazi Ministarstva poljoprivrede ili kontaktirati bilo koga od nas iz savjetodavne službe. Drage volje ćemo im pomoći.
S obzirom da se odrasli oblici američkog cvrčka na vinovoj lozi javljaju od početka srpnja, trenutno je u vinogradima u tijeku postavljanje žutih ploča. Cvrčak se u vinogradima zadržava do kraja rujna, svake godine u drugo doba, ovisno o prosječnim temperaturnim vrijednostima. Trenutno je u našim vinogradima faza tretiranja, drugo tretiranje američkog cvrčka, vektora zlatne žutice vinove loze, koja je trenutno najopasnija bolest vinograda u cijeloj Europi. Opasna je zato što jednom kad se zarazi trs, više ju ne možete izliječiti. Nakon tog drugog tretiranja, koje se provodi sad u ovom periodu kraja 6. početka 7. mjeseca, postavljaju se ovakve žute ploče u vinograde, da biste mogli pratiti populaciju američkog cvrčka nakon tretiranja. Te ukoliko tokom 7. mjeseca na tim žutim pločama koje postavite u svoje vinograde, na tjednoj bazi ulovite 4 i više odrasla oblika američkog cvrčka, potrebno je pristupiti i trećem tretiranju. Naši vinogradari su upozoreni za prvo tretiranje, kao i za ovo sada drugo tretiranje, te im sada sugeriramo da nakon drugog tretiranja postave žute ploče u svoje vinograde. Žute ploče se postavljaju na srednju armaturnu žicu u sam nasad. Na jedan hektar je dovoljno postaviti 3 žute ploče i potrebno ih je obilaziti na tjednoj bazi te ih promijeniti 2 do 3 tjedna ovisno kakva bude populacija na samoj ploči. Žuta boja privlači velik broj štetnika, pogotovo ova kakva je na našoj žutoj ploči, također i američkog cvrčka. Američki cvrčak je mali kukac, velik svega do pola milimetra. I teško ga je uočiti. Te ako naši poljoprivrednici imaju bilo kakvih pitanja, slobodno mogu ili donijeti ploču ili doći po nekog od nas da dođemo u vinograd pregledati. Za bilo kakve nedoumice, pitanja ili probleme, posjednici vinove loze mogu se obratiti Hrvatskoj poljoprivredno-šumarskoj savjetodavnoj službi. Prema naredbi isto Ministarstva poljoprivrede, mi kao stručnjaci održavamo redovno edukacije naših poljoprivrednika, imamo intenzivnu suradnju s udrugama vinogradara, općinama. Trudimo se prije same kretanja vegetacije i početka tretiranja američkog cvrčka i praćenja da svi vinogradari, hobisti, amateri, profesionalci budu upoznati sa situacijom kada trebaju tretirati, na što trebaju obratiti pažnju i dolaze ljudi, ispituju, uplašeni su, što je s jedne strane dobro, jer ako se za nešto bojite onda posvećujete mu puno više pažnje, a zlatnu žuticu treba shvatiti, odnosno uzeti sa jako puno pažnje. Jer samo pridržavanjem pravila može se osigurati sprječavanje širenja bolesti. Posljedice na zaraženi nasad su ogromne. U pravilu su preporuke struke da se 5 godina, kada se jednom potvrdi zlatna žutica i kad tu dođe do krčenja, 5 godina se ne bi trebalo saditi ponovno vinograd, s tim da morate doslovno iščupati svaki korijenčić, jer je ona zarazila trs od dna skroz. Znači koliko je, sad zamislite, ako je loza 10-15 godina, koliki je ona korijen pustila, kako ćete to sve izvaditi i spriječiti da vam novi nasad ne bude zaražen. No zlatna žutica nije jedini problem vinogradara. Vinogradi su trenutno u posebno osjetljivom periodu, a tome nisu pomogle niti vremenske prilike. Česte kiše i visoka vlažnost pogodovat će i drugim dobro poznatim bolestima. Plamenjači, pepelnici i sivoj pljesni. Radi ovih vremenskih uvjeta nestabilnih sa relativno visokom vlagom zraka, uzročnici bolesti imaju savršene uvjete za razvoj, pa tako u vinogradima u kojima se nisu provodile redovno mjere zaštite, te plamenjač još uvijek može napraviti velike probleme. Plamenjaču naši poljoprivrednici mogu prepoznati po uljnim mrljama na licu lista, a s nalića lista dolazi do prevlake bijele i na taj način se prepoznaje plamenjač. Ona u pravilu najviše štete može nanijeti na samim listovima i dok je ova faza. Zajedno s njom se može pojaviti i pepelnica vinove loze. Za razliku od plamenjače, pepelnica stvara prevlaku na licu lista, odnosno na svim organima koje zahvati stvori prevlaku. U pravilu cijela vam biljka izgleda kao da ste ju posuli pepelom. Odatle je njen naziv. Osim pepelnice i plamenjače, u ovoj fazi sad zatvaranja groza, kad se bobice zbijaju, može nam se pojaviti i siva pljesanj koja može napraviti duplu štetu. Prva je u smanjenju samog prinosa jer će doći do trunjenja grozda, a druga je u samoj lošijoj kvaliteti grozda, a samim time onda i mošta i vina.
Tako da naši poljoprivrednici su sad upozoreni i pozvani da pristupe tretiranju čim im ovi vremenski uvjeti budu dozvolili ulazak u nasade, da pristupe tretiranju i protiv plamenjače i protiv papelnice i protiv sive plijesni, pogotovo u onim nasadima gdje je prošle godine bilo više problema. Što se tiče dozvoljenih sredstava, svi se mogu pronaći na stranicama Ministarstva poljoprivrede, a i mi stojimo na raspolaganju da pomognemo oko odabira. Pred vinogradarima je zato puno posla, jer o trenutnim radovima će ovisiti i ovogodišnji urod. Vinograd je specifična kultura, mora se dosta često tretirati. U pravilu kažu da ono ima po 15 tretiranja, ovisno o vremenskim uvjetima, kako se što poklopi, ali ukoliko se redovno provodi zaštita, kako stručnjaci, odnosno mi sugeriramo, onda su male šanse da će vam nešto napraviti problem. E sad, s druge strane, ako imate mali vinograd i skupa vam je zaštita, onda ljudi izbjegavaju svako tretiranje koje je preporučeno, pa onda se može dogoditi da dođe do nekakvog problema. To je to uvelike ovisi o vremenskim uvjetima koji onda određuju da li će jače prisutna biti plamenjača ili pepelnica, ali će u konačnici, kad je to najbitnije, siva plijesanj napraviti svoje. To su tri bolesti koje se svake godine redovno javljaju. Njihov intenzitet ovisi i o otpornosti kultivara, i o vremenskim uvjetima, i o provođenju zaštite, ali bolesti koje se svake godine pojavljaju. I zato je korisno slušati savjete stručnjaka. Svakako bi im sugerirali da se pridržavaju rokova tretiranja i da se trude tretirati redovno. Sada su rokovi, kad su ove nepovoljni vremenski uvjeti, od 8 do 12 dana, da se svakih 8 do 12 dana tretira. Ukoliko bolest nije prisutna u vinogradu, onda se možemo dozvoliti svaki 14 dana, ali ovo je sad faza kad je vinova loza najosjetljivija i kad, ako joj sad ne pružite sve maksimalno, nećete imati ono najbitnije, a to je prinos grožđa koje ćete ili prodati ili u vino ili već ko se s čime bavi. Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju objavila je novi natječaj za podmjeru 5.2, potpora za ulaganja u obnovu poljoprivrednog zemljišta i proizvodnog potencijala narušenog elementarnim nepogodama, nepovoljnim klimatskim prilikama i katastrofalnim događajima. Prihvatljivi korisnici su fizičke i pravne osobe upisane u upisnik poljoprivrednika do trenutka podnošenja zahtjeva za potporu. Ukupan iznos raspoloživih sredstava javne potpore na ovom natječaju iznosi 50 milijuna kuna uz mogućnost povećanja u slučaju da je iznos sredstava prihvatljivih zahtjeva veći od navedenih raspoloživih sredstava javne potpore, a intenzitet potpore iznosi do 100% od ukupnih prihvatljivih troškova projekta. Naša ekipa ovog je vikenda bila i na gradskoj tržnici u Slavonskom Brodu. Što je novo u ponudi sadnica i cvijeća, pogledajte u priči koja slijedi. Iako je prava sezona sadnje cvijeća u proljeće, za ljubitelje cvijeća još uvijek nije kasno. Na gradskoj tržnici bogata ponuda. Što ste danas donijeli ovdje na Brodsku tržnicu, što imate u ponudi? Pa imamo puzave lize, jednostavne duple, zonalke, englesku pelargoniju, novu gvineju, to što je ostalo, lijepi ivo, diplodemije, to sad su već pred kraj. Koliko ko nije kupio, da se sad popuni malo. Evo, što Brođani najviše traže, što ih najviše zanima? Pa sve, vole cvijeće. Vole sve. I vole kupiti od onoga ko je nasmijan, ko nije ljut, ko voli sa njima popričat. Da, to je to. A što kažu na cijene? A, nekima paše, nekima ne paše, dogovorimo se. Pa da. Pa kakve su recimo cijene, evo, s obzirom na prošle godine? Sve su cijene uvijek iste. Ne, nije, mislim, iako je poskupo sve ostalo, ali oni drže iste cijene cvijeća. Imate možda nešto egzotičnije? Pa nema, sad je to već kraj. Nema, sad čekamo sisvete. Ovo je sad zadnje. Dva puta tjedno na gradskoj tržnici Brođanima su dostupni proizvodi Centra za biotehnološka istraživanja i razvoj Brodsko-posavske županije. Osim već široko popularne paulovnije, brzo rastućeg drveta porijeklom iz Azije, koje se već neko vrijeme uzgaja u njihovom centru, u ponudi su i druge popularne biljke. Bavimo se, znači, sa proizvodnjom paulovnije, bavimo se sa proizvodnjom cvijeća, kao što vidite iza nas. Bavimo se i sa in vitro proizvodnjom, imamo kupine maline, aronije, znači i to je, znači, neka naš okvirni pregled cvijeća i toga svega što se bavimo.
Evo, može kratko, što danas točno na tržnici ovdje nudite Brođanima? Nudimo, znači imamo begonije, imamo vinke koje su nam najprodavanije, nudimo po jeftinoj cijeni po 4 kune, imamo kadifice, imamo koprive, imamo tamjan i imamo nešto od in vitro proizvodnje, kupina, malina, aronija, znači najviše što građani žele posaditi, što žele uzgojiti i tako. Kakav je odaziv Brođana? Pa odaziv je dosta dobar, najviše znači pošto smo tu dva tjedna, u tjednu znači dva puta, odaziv je jako dobar i tako da smo zadovoljni. Rekli ste in vitro proizvodnja, ovo ostalo je kakva? Ono ostalo je proizvodnja normalna, suvremena, svijeće koje se znači sije, koje se donosi na tržnicu, koje se prodaje, koje ljudi dosta vole, cijene, kupuju. I dok se neki radi odlučuju za jednogodišnje ili dvogodišnje biljke. Drugi su skloni trajnicama. Upravo zato sve je više proizvođača koji se usmjeravaju na njihov uzgoj. Bavim se uzgojem trajnica, imamo vlastito obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo. Ja sam se odlučio na proizvodnju visokih trajnica koje su kod nas na ovom području, općenito i Slavonije, dosta malo zastupljene. Većinom ljudi uzgajaju jednogodišnje, dvogodišnje cvijeće. Pa tako, evo, znači 2016. smo pokrenuli tu priču i pomalo evo, ovako na tržnicu dolazim i tako, evo, ide pomalo. Evo. Zbog čega pojedine vrste trajnih biljaka za Brođane još uvijek predstavljaju nepoznanicu. Što ste danas donijeli ovdje Brođanima, što Brođani mogu danas ovdje kupiti? Pa danas sam donio, znači, evo, jedan dio asortimana koji imam, budući da imam, ne znam, preko, sad već preko 20, skoro i 30 vrsta različitih, teško mi povest sve, donio sam, evo, od trajne, evo, recimo, verbene, hinace, uglavnom, to su sve cvatuće zeljaste trajnice, evo, koje, ono, sade se, ajmo reći, nekako u engleskim vrtovima je to popularno. Reakcije Brođana na ponudu, kako navode proizvođači, sve su bolje. Kakav je interes Brođana za ovo što vi nudite? Pa, interes, mogu reći, nije baš da se otimaju previše, ali ima dosta dobrih reakcija, jel, i kad sam se pojavio prije godinu dana ovdje na tržnici, stvarno svi su se ugodno iznenadili, nudio sam nešto što drugi zapravo ovdje niko nema. Evo, i to mi je već dovoljno za početak. Evo, možda poruka za buduće kupce, zašto se odlučiti na trajnicu, a ne na nekakvu jednogodišnju biljku? Pa poruka je jednostavna, trajnica je nešto malo skuplja, nije preskupa za razliku od jednogodišnjeg cvijeća koje se svake godine kupuje. Trajnicu posadite jednom, imate, ako dobro pazite, imate više godina i to je to. Cvijeća na tržnici još uvijek ima, ali s obzirom da je kraj lipnja, ponuda će biti sve manja. Kako kažu proizvođači, sada je krajnje vrijeme za kupnju. Toliko u današnjoj emisiji Život i zemlja. Gledajte nas ponovno sljedeće nedjelje. Do tada lijep pozdrav.